koja ima ljepotu bez mjere, snagu bez brutalnosti, hrabrost bez pakosti i sve vrline čovjeka bez njegovih mana. Ovom izrekom Lord Byron sjajno je opisao našeg prijatelja, psa. Hrvatske izvorne pasmine nimalo ne odudaraju opisu, pa će, kroz emisiju ćete vidjeti koliko je bio u pravu. Ali sve do stvaranja Hrvatske države, naši psi bijahu upisivani u lokalnim i međunarodnim kinološkim savezima kao psi Jugoslavije. Ma koliko to apsurdno zvučalo, hrvatski ovčar, standard hrvatski ovčarski pas, pasmina jugoslavenska. Posavski gonič, primjerice, bio je na rubu nestanka kad je 50. godina izglasan nerazuman zakon o ograničenju lovidbe sa dugonogim goničima, upravo u Posavskoj regiji, odnosno u Savu. Na taj način pasmina je bila desetkovana, jer dobro odgojen pas nikad neće napraviti štetu, odnosno goniti divljač za lov koje nije obučen. Upornošću odgajivača, pa makar i po cijenu oštrih kaznenih mjera, Posavac je opstao. No danas prijete mu otuđenjem iz naših kinoloških registara, prijete mu posezanjem i ne samo njemu. Neki bi pod svoje upisali i istarske goniče. Ali kako smo znali obraniti naše granice, nije upitno da će i psi ostati upisani tamo kamo pripadaju. Mislimo na autohtone pse, onda mislimo pod tim terminom je li on ispravan ili ne. Uglavnom na životinje koje su iznikle u ovoj sredini, u ovoj prirodi, na ovim našim, u ovim našim područjima. A, jesu li to naše pasmine ili nisu, to je teško reći, jer na kraju krajeva i mi smo došli u ova područja i znamo jako dobro i kad smo došli. Možda bismo mogli reći da je naš pas jedino hrvatski ovčar, jer smo ga sa sobom i doveli. Hrvatski ovčar koji inače po svojoj konstituciji spada u pse koji potječu od azijskog tipa sojeničkog psa, i to je jedan od dokaza, konkretnih dokaza, da smo došli zaista iz Azije, i to iz nizinskih predjela Azije su došli oni dijelovi hrvatskog naroda gdje se uzgaja hrvatski ovčar. To bi ovako mi biolozi mogli na osnovi toga zaključivati naše podrijetlo tog dijela naroda, Bunjevci i Šokci, koji su uglavnom držali hrvatskog ovčara. Kod njih se tuć ne smije. Nema batino, pipin se ne smije, u najvećoj dresuri se tuć ne smije. Jel sve kontra radi onda, nema. Ma kakvi, jednostavno neposlušno, to je takva vrsta. Drugi pse možete znatiti, raditi šta god hoćete. Ali nema šanse, razumijete, ali kod nje ne. Samo lijepo. Hrvatski ovčar iznimno je vrijedan čovjekov pomoćnik. Skroman i lako prilagodljiv svakom terenu. Uporan u radu, ali nada sve poslušan. Poneki odgajivači svojim psima bruse očnjake kako ne bi ozlijedili životinje s kojima su u dodiru. No to je velika greška, jer dobro obučen pas ima i osjećaj koliko oštar treba biti, a i njegove reakcije na zapovjed su trenutačne. Od skromne turopoljske ljepotice Gare krenuli smo u ophode gradu Samoboru, u ophode svjetskom prvaku Grgi. 1995. godine na svjetskoj izložbi u Brislu Grga se ovjenčao lentom prvaka svijeta kao najljepši pas izložbe. Ali ukupno gledajući, mnogi bi bili sretniji da je Grga bio pobjednik u radu. Za razliku od Gare, pastirice iz Turopolja, Grga stanuje u obiteljskoj kući Lalićevih i nije radni pas.
Moram reći da je u periodu Jugoslavije zapravo bilo pomalo, a neću reći skrivano, ali nije se pretjerano htjelo pričati o tome da postoji hrvatski ovčar. Pa je iz te strane bila pasmina zapuštena. Pasmina svaka zahtijeva jedan određeni ulaganje i sredstava i nekakve energije i volje. I moram reći da je nakon osamostaljenja Hrvatske organizacije Hrvatskog kinološkog saveza zapravo krenulo se u puno organiziraniji i normalni jedan uzgoj pasmine i brigu o pasmini i da zapravo to i određene rezultate već sad pokazuje. Grga je perjanica hrvatske kinologije, no da li je budućnost naših ovčarskih pasa izvjesna? Vidite, hrvatski ovčar koji je nezamjenjiv bio na hrvatskom selu, polako gubi svoju bazu, jer i selo se mijenja. U perspektivi, teško reći da će naše selo biti različitije od sela u zapadnoj Europi kroz kojih 100-150 godina. Mi moramo u razvoju kinologije misliti i tako daleko, jer već imamo poznato 1500 godina toga psa, a i došli smo s njim, znači imamo ga praktički od uvijek, od kad je to još bio predak vuka, prvi kontakt čovjeka s tim psom, to je taj naš hrvatski ovčar bio. Ako nestane selo u onom tipičnom obliku kako je bio danas, onda nestaje rezon d'etre hrvatskog ovčara, jer on je pas koji treba ne samo raditi red među domaćim životinjama u dvorištu, on se zato i zove Canis pastoralis croaticus, ili hrvatski pastoralni seoski pas. Selo i seoska dvorišta se mijenjaju. Tradicionalni oblici življenja, pa na taj način i uređenje načina života, poprima nove sadržaje. Ovčar je, evo i u štali, održava red među istarskim govedima, inače ugroženoj pasmini za čiju budućnost skrbi država Hrvatska uz pomoć UNESCO-a, a valja nam vjerovati kako hrvatski ovčar neće dijeliti sudbinu boškarina, istarskog goveda. Idemo gore, brzo, idemo, gara, brzo, idemo gara, brzo. Danas, kada je sve manje pašnjaka, poglavito u dijelovima Hrvatske gdje se zemlja intenzivno obrađuje, ovčarski pas je ogromna pomoć pastirima, jer će na zapovjed odbiti stado da ne uđe u njive sa usjevima i na taj način spriječiti velike štete. Nijedna od domaćih životinja nije doživjela takve promjene tijekom udomaćivanja kao pas. Tim više što pas nikada nije odgajivaču značio neposrednu korist, radi čega je uzgajao druge domaće životinje, na primjer meso, mast, koža, krzno, vuna i tako dalje. Danas, bez obzira da li je lovački ili pas čuvar, vučni ili pak vodič slijepih, pas čini neprocjenjive usluge čovječanstvu. Dođi! Mi danas ne smijemo u svoje autohtone pse spomenuti tornjake. A tornjaci su planinski pastirski psi koji su obitavali u područjima koje su Hrvati držali cijeli srednji vijek od svog dolaska na ova područja, pa sve praktički do danas, tako rekuć. Možemo slobodno reći do danas, jer je tih 1500 godina unazad ovih zadnjih 50 godina zapravo smiješno uspoređivati. Tornjaci to su planinski pastirski psi koji su obitavali na bosanskim hercegovačkim planinama. Nekada ih je bilo na hrvatskim planinama, na Velebitu, na Čičariji, a to su izumrli. Na Čičariji je bio Turko, on je inače za nas izumro. Možemo njegov crtež vidjeti na onoj slici u Beramskoj kapelici Danas Makabre, ne, iz 1538. godine, čini mi se. Ugroženog i danas u sasvim malom broju prisutnog baraka snimili smo u Zagrebu dobrotom gospodina Milana Tršana, lovca i velikog ljubitelja pasa. Zahvaljujući
zahvaljujući upornosti fra Petra Krasića, svećenika i predsjednika Kinološkog saveza Herceg Bosne, Tornjak će možda opstati, iako je rat u BiH donio mnoga stradanja, poharao sela i gradove, ljudi u progonstvo nisu vodili pse i mnogi su ostali prepušteni sami sebi ili su došli u ruke ljudi koji ni s ljudima nisu postupali ljudski. Pasmine pasa koje smo mi ovdje zatekli, možemo ih smatrati našima jer smo se mi 1500 godina o njima brinuli. Pazili smo da ne izumru, borili smo se da im njihove kvalitete sačuvamo, da ih poboljšamo i to su sve one pasmine pasa koje smo zatekli na području zapadno od Drine pa sve do zapadnih krajeva koja se granica postepeno mijenjala, našeg utjecaja, našeg bisovanja u tom području. Među lovačkim pasminama pasa koje smo mi zatekli u tom području poznata su dva osnovna koja su u razvoju kinologije odigrala u svijetu veliku ulogu. To je istarski gonič i to je barak ili herceg-bosanski oštroblagi gonič. Jedan i drugi su psi koji su ovdje od pamtivijeka. Za baraka, na primjer, kinološki stručnjaci, brakolozi, ljudi koji su izučavali kinologiju i to lovačke pse goniče, još u prošlom stoljeću tvrde da je to stari keltski pas, ostatak starih keltskih pasa i to keltskog plemena Segugijanaca, čak su ga je zvali Segugijski gonič. Njega danas ima jako malo, on je bitan bio u Hercegovini, a ovim našim bliže krajevima, negdje u području Like, Korduna, Banije, u tim područjima je bio. Koliko ga danas ima, nakon ovih svih ratnih zbivanja, to je jako teško reći. Osim toga, politika kinologije kroz cijelu onu Jugoslaviju bila je prilično loša, bila je više politička nego stručna, tako da je i održanje neke pasmine praktički bilo nemoguće, više se pazilo na politička pitanja u kinologiji nego na, mislim politička, ne mislim tu na onu politiku što se po tim misli, već na politiku uzgoja i dodvoravanja različitim političkim velikanima toga doba, nego na jednu stručnu kinološku selekciju i rad na probitku jedne određene pasmine ili soja ili pasminske vrste. Vjerujem da baraka danas ima jako malo i da ćemo ih teško u budućnosti uopće naći. On je kinološki interesantan zato jer je on praotac svih sjevernih europskih pasa goniča. Počam od našeg posavskog goniča, pa preko trobojnog, pa onda na balkanskog goniča, daleko na istok spram, kroz Bugarsku sve do Crnoga mora, pa sve do Štojevare, gore norveškog, švedskog goniča na krajnjem sjeveru Europe. Sve su to psi koji potiču od tog keltskog goniča našeg baraka, koga smo mi do današnjih dana uspjeli sačuvati u njegovoj čistoj krvi i izvornom obliku. Istarski kratkodlaki i oštrodlaki goniči svojom brojnošću jamac su opstanka pasmine, a upravo brojnost pruža priliku odgajivačima da čim više porade na kakvoći, odnosno vanjskom izgledu psa. Naime, standardi se moraju strogo poštivati i sve mane tijekom uzgoja moraju se postupno otklanjati. Tu su bili na hrani, znaš. Aha. Oni su mi. Aj. Aj, bravo. Ne bi trebao doći sad. Aj. Daj, Leo. Podaj. Podaj. Daj. Daj, Leo. Daj. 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 Leo. Leo. Hey, Leo. Daj, Leo. Leo. Kod istarskih pasa nepoželjan je nos bez crnog pigmenta, takozvani roze nos. Jer makoliko god pas imao izražene urođene osobine,
Fizički nedostaci isključuju ga iz standarda pasmine, a na taj način nije podoban za rasplod. Nažalost, danas nije rijetkost da visoko ocijenjeni psi, vrijedni u radu, odnosno u lovu, nekontroliranim izvozom prelaze naše državne granice i izgubljeni su za hrvatsku kinologiju. Drugi pas koga smo isto tako sačuvali, to je istarski gonič. No međutim, njegovo osnovno podrijetlo ne znamo, iako su moja istraživanja meni, a ja se nadam i drugima, uspjela dokazati da ovdje postoji jedan dalmatinski genom. Ja sam ga uvjetno nazvao starohrvatski genom, iako bi možda točnije bilo reći keltski genom, ili možda još točnije dalmatinski genom. To je jedan tip pasa koji se u različitim varijantama javlja danas u tri različita tipa psa. Po tim mojim istraživanjima ja mogu zaključiti da postoji hrt, autohtoni hrt, da postoji dalmatinski pas i da postoji istarski gonič, koji su u stvari sve isti psi, biološki promatrano, istoga podrijetla, s jednom svojom specifičnom karakteristikom koja ne postoji kod drugih pasmina pasa. To je jedna medicinska karakteristika, fiziološka, jedna njihova fiziološka odlika, a to je da bjelančevine razgrađuju do one zadnje faze kada izbacuju preostatke mokraćom, još jedan stupanj kraće nego svi ostali psi, a to znači na istom nivou na kojem to izbacuje i čovjek. To je inače za dalmatinskog psa poznata činjenica još od 1915. godine po prilici, 15-16. kad je ustanovljen taj metabolizam mokračne kiseline jednak kod čovjeka i kod dalmatinskih pasa. Moja istraživanja zajedno sa kolegama pokazala su da se to isto zbiva i kod istarskog goniča i kod tog starohrvatskog hrta, koji su, dakle, po svojim metaboličkim profilima identični, ali ako ih promatramo gledajući po različitim formulama kojima znanstvenici prikazuju genetsku formulu za boju, onda su to tri psa koji imaju istu genetsku formulu za boju. Razlika među njima u toj genetskoj formuli jest samo u načinu nasljeđivanja, da li je homozigotni ili heterozigotni, da li je recesivni ili dominantni, ali svi imaju ista svojstva i isto ih nasljeđuju na isti način. U Istri i Hrvatskoj se možemo pohvaliti s jednim lijepim brojem koji zapravo ne ugrožava ovu pasminu, ali to ne govori da ne moramo još kvalitetnije i ustrajnije raditi na samoj selekciji. I tu svakako moram izdvojiti istarskog oštrolakog gonića, koji je negdje u trećini brojnosti istarskog kratkodlakog, i bez jednog strogo selekcioniranog uzgoja mislim da će kvaliteta polako početi padati. Kod istarskog kratkodlakog gonića možemo se pohvaliti da imamo zavidnu kvalitetu kako u eksterijeru tako i u radu. To se dokazalo i na mnogim svjetskim izložbama i na utakmicama u radu. I mislim da uz također jedan strogo planirani uzgoj i kvalitetnu selekciju, još možemo veći stupanj tih kvaliteta kod njega izraziti. Vidite i sami da su to vrlo lijepe i drage životinje, dobro čudne, i ja to ne bih volio, ali već ima i ovoga vlasnika koji žele te pse držati u kući, samo ne bih želio da završe kao i dalmatinci koji su od dobrog lovačkog psa završili kao kućni psi. U Istri po popisu kojeg sam ja sa suradnicima radio 93. godine ima negdje 1300 pripadnika ovih pasmina, što potvrđuje ono što sam prije rekao da nam to garantira i dalje je opstanak i još veću kvalitetu ove pasmine. Istra je prečesto kroz njezinu burnu povijest bila cilj i meta tuđih posezanja, pa i danas ponekad čuju se glasi i trube svojatanja, a sve su češći zahtjevi kako bi se istarske pse odhrvatilo. No Istra je i bit će neotuđiv dio hrvatskog državnog teritorija, pa su onda suvišne teze o izvornosti ove naše pasmine.
Istarski psi oduvijek su bili na glasu zbog svoje ljepote i izuzetno vrijedni pomoćnici u lovu, pa su se tijekom povijesti mogli naći i nalaze u svim našim krajevima kao i diljem svijeta. Crtež psa nalazimo i u znamenitom Hrvojevom misalu, no prigodom otklanjanja oštećenja zbog vlage, restaurator je pogriješio, ne u boji nego u građi tijela, odnosno anatomski. Restaurator očito nema biološku naobrazbu, on je od tog psa dolje napravio svinju po obliku, tako da se vidi da je to pas, ali teško. Ali vidi se također da je to pas koji nema stršeća uha, nego poklopljena uha kao što to imaju goniči. Ali je vjerojatno kao restaurator razlikuje dobro boje i boje su mu osnovno ono što on kao restaurator radi. Dao je tom psu izvornu boju kakva je bila originalna, a to je snježno bijela sa smeđe crvenom mrljom na uhu, dakle tipična boja istarskog gonića. Drugim riječima rečeno, istarski gonić, koga na početku ovog stoljeća imamo kao jedinog lovačkog psa u cijeloj Dalmaciji, 1925. godine imamo taj dokument, bio je u doba Hrvoja Vukčića Hrvatinića prije dolaska Turaka poznat u cijeloj Hrvatskoj. Hrvoje Vukčić Hrvatinić u to doba kao zastupnik Ljudevita Anžuvinca u borbi sa Sigismundom bio je kraljevski namjesnik za sve hrvatske zemlje. Dakle, bio je splitski knez i vladar Hercegovine, Bosne, Zahumlja i Slavonije. Praktički cijele Hrvatske. Centar je mu je bio u Jajcu, a glagoljaški pisac koji mu je pisao misal je nacrtao istarskog goniča, dakle očito najpopularniju, najrašireniju lovačku pasminu pasa toga vremena. Praktički to je zaista hrvatska pasmina pasa, odnosno pasmina pasa koje su Hrvati itekako brinuli tijekom cijele povijesti. To što su Slovenci napisali standard njima daje nekako pravo da ga oni sad svojataju. Iako oni imaju manje od, šta ja znam, 5-6% površine Istre spada pod Sloveniju, ne? Dakle, ako je istarski, onda je to svega 5-6% slovenski. No, međutim, i taj način svojatanja tog istarskog goniča nije realan. Jer ne procjenjuje se po tome tko je psa standardizirao, nego odakle on zaista potječe. Tu bismo se mogli gledati u Engleze, koji su većinu današnjih pasmina, egzotičnih pasmina životinja, dovukli u Englesku i svojih kolonija, pse i mačke standardizirali, ali priznali podrijetlo te životinje iz kraja odakle su ih dopremili. Sijamska mačka, afganistanski hrt, sve su to Englezi standardizirali, ali se i dalje vode pod matičnom zemljom odakle su oni podrijetlom počeli. Smiješni su kada tvrde da je posavski gonič njihova pasmina. Tvrdeći onako usput, kaže, pa Sava izvire u Sloveniji, to znači gdje je izvor, to je onda početak, onda je to naš. A zaboravljaju ili naivno misle da svijet to ne može saznati, da se radi o Posavini, pokrajini, ne o rijeci Savi, nego o Posavini, a Posavina je pokrajina koja je geografski omeđena, počinje kod Rugvice, 30 km nizvodno od Zagreba, a sušava tamo negdje iza Šida, odnosno nekada dole kod Zemuna. To je Posavina i u toj Posavini je živio pas koji je tamo stvoren, koji je tamo domaći, koji je tamo autohtoni, koji je tamo kojim putem dospio, to ne znamo, ali oduvijek koliko to danas mi možemo znati, kojeg također imamo na popisu pasmina pasa sa opisom iz 1374. godine, koji se od onda zove Posavski gonić i koji nosi ime po jednoj pokrajini. I po tome je on opet isključivo naš, ničiji više, jer Posavina je praktički isključivo Hrvatska. Budućnost Posavca je zapravo sada krenula, već to provodimo 2 godine i danas već se možemo pohvaliti, imamo i količinu i kvalitetu. Što se tiče Banije, mi smo veliki gubitak doživjeli, što stradanjem, što uzimanjem i odvođenjem, što preprodajom, što nažalost se pojavilo, ali uspjeli smo dobar dio spasiti i eto danas kad gledate veliki materijal i dobra grla su nam ostala za budućnost. Mi ovdje u Pokupskom kraju imamo preko 300 posavaca i koliko smo ih uspjeli registrirati, koliko smo ih uspjeli sada zadržati, bit će za godinu, 2 dana, bit će masovnost još veća. Ovaj centar ovdje nalazi se da bi obučili naše pse i simulirali
ovaj gater i ove divlje svinje da bi ti psi u prirodnom lovu znali se ophoditi i progoniti svinje da lovci iskoriste svoj dan. Posavac ima strahovito dobre osobine, ustrajan, visokog glasa i uporan gonjić. Tako da lovac uvijek stigne doći, posmotriti šta on drži i odlučiti se na odstrel. Jamačno naš najpoznatiji pas u svijetu je dalmatinski pas. Bio je gost na dvorovima, ljubimac mnogih uglednika i okrunjenih glava. Bijaše on i sjajan lovni pas, no zbog svoje izuzetne ljepote sve više je postajao, danas bismo rekli, kućnim ljubimcem, a postao je i Disneyjeva filmska zvijezda u nezaboravnom filmu 101 Dalmatinac. Uskoro ćemo u našim kinima vidjeti i igranu verziju istoimenog filma. Doista začuđuje kako se još nitko nije dosjetio udomaćiti dalmatinskog psa u svoj popis izvornih pasmina, kao što je nekoć pisalo u rodovnicima ovih pasa, kao i svih naših pasmina konačno, dalmatinski pas, pasmina jugoslavenska. Dalmatinski pas inače ima interesantnu povijest. Prve zapise dalmatinskog pasa mi posjedujemo, datiraju iz 1374. godine iz jednog, rekli bismo, inventarskog zapisnika ili dijela De Vita Populi, koje je napisao upravitelj đakovačkog biskupskog imanja. On je tamo opisao što đakovačka biskupija tog trenutka ima, što sve uzgaja, i stoku, i životinje, i onda je dao kratki opis tih životinja, on spominje Canis Dalmaticusa, dakle dalmatinskog psa, čak doslovno i kaže da je to pas visok 6-7 pedalja, koji u brzom trku hvata živu divljač, po tome ne možemo zaključiti je li to gonić ili je to možda hrt, jer je on isto tako lovi, i koji je posle snježne bijele boje i ima na sebi crne točke u promjeru jednoga palca, koje međusobno se ne dodiruju. Dakle, tipična pigmentacija dalmatinskog psa, ime dalmatinski pas i iz tog vremena je već normalno priznat. Piše da se pretežno uzgaja u primorskim krajevima. Isti taj podatak citiran je i kasnije, 1734. godine, pa onda opet 1800. godine, to kako kada biskupi đakovački traže inventuru svoga imutka, imutka te biskupije, onda se radi takav zapis. Iz povijesti dalmatinskih pasa znamo da su oni u Đakovu masovno uzgajani i da im je svrha bila različita. Recimo, za Mohačku bitku đakovačka biskupija je morala dati 500 konjanika, praćenih sa psima. To znači da je, pošto je u principu srednjevjekovnog konjanika su pratila dva psa, to znači da je đakovačka biskupija u tom trenutku mogla izdvojiti 1000 pasa. A ja ne znam i nisam nikad čuo i ne vjerujem da igdje u svijetu postojalo jedno uzgajalište koje može u jednom trenutku imati 1000 aktivnih, radno aktivnih, sposobnih pasa. Mogu slobodno tvrditi da je đakovačka biskupija bila najveće uzgajalište pasa na svijetu, praktički svih dotadašnjih vremena. To je onaj primitivni divljak koji je prvi pripitomio mladog vuka i time postavio osnovu svih pasmina domaćih pasa. Tako je bez imalo dvojbe odgovorio Sir Robert Ball, znameniti engleski astronom, radoznalom sudioniku jednog skupa, kada je zamolio Sir Balla da navede ime čovjeka koji je dao najveći doprinos čovječanstvu.